zašto sam se počeo uopće baviti turizmom. To je ovako poprilično čudno svima. Pa rekao bi, ja bi se sam sebi čudio. Jer po osnovnoj edukaciji diplomiran inženjer elektrotehnike, bavio se fizikom, bavio se računarstvom, bavio se ne znam čime sve, prodajem osiguranja, osiguranjem. Na kraju to završilo u turizam i ja mislim da je tu negdje i kraj. Istine, još nisam miran i nisam u mirovini, ali sve elemente imam da bi mogao ići. Kad smo došli, onda su bile to hoteli, pa recimo najčešće 3 ili ispod 3 zvjezdice. Mi smo sa našim programom krenuli sada da imamo 2 hotela 5 zvjezdica i možda 1 ili 2 3 zvjezdice, sve ostalo su sada 4 zvjezdice. U narednih nekoliko godina mislimo još nekoliko hotela preurediti u 5 zvjezdica, dignuti nivo kvalitete. Shvatili smo da je za hotele koji su orijentirani prema gostima više platežne moći, manje su osjetljivi na tržišne poremećaje i tu dakle nema velike oscilacija, gosti su zapravo vjerniji i pouzdaniji. Sad smo pred hotelom Soline, koji ima sada trenutno veliku rekonstrukciju. Evo vidite, sve to praktično srušeno, sve se radi novo. Mi smo to po dogovoru, kako ja rekao, tako će biti. Tako se dogovorimo. Dobro. Odlično. Svako zadovoljstvo koje čovjek doživi bilo kakvim rješenjem i bilo šta da napravi je motivirajuće i daje jedno duševno zadovoljstvo koje je više od ovoga materijalnog. Materijalno je jedno što prati često i treba, međutim svaki uspjeh i rezultat kada napravite, to te čini sretnim zapravo. Čovjek se mora ugodno osjećati pa gdje god radio. Rezultati posla ovise između ostalog o tome kako se čovjek osjeća. Ja imam evo tu sreću prije svega da na neki način mi posao ne opterećuje me, nego mi daje razlog da u njemu uživam. Tako vrijedi i za ovaj dio vezan uz vinariju. Mi smo sada, recimo, prošlu godinu negdje na 400.000 butelja proizveli vina i to uglavnom ove izuzetno visoke kvalitete ili visokog cjenovnog razreda. Izvozimo vina u otprilike 28 zemalja svijeta. Uglavnom smo direktno orijentirani prema restoranima viših kategorija, dakle, i tako da zapravo na taj način smo pozicionirani. U budućnosti imamo 4 nova hotela graditi, planiramo, pa onda čak i 5. I to je ono što čeka nas u naredne 3-4 godine.